أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Poštovani gledalci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da li smo vidjeli čovjeka da živi bez jela i pića? Nismo to mogli vidjeti. Da li smo mogli vidjeti ribu da živi na suhom? Ne. Ni to također nismo vidjeli. Ali, vidjeti čovjeka bez vjere koji živi na ovome svijetu, bez da je spoznao svoga gospodara, Allaha subhanahu wa ta'ala, toga smo izuzetno mnogo puta mogli vidjeti u svakodnevnom našem životu. O tome je riječ u našem današnjem predavanju, gdje ćemo govoriti o vjerovanju u uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala, o vjerovanju zašto je svezana vječna sreća koja se zove džennet, ili pak vječna nesreća koja se zove džahnem. A da ne govorimo na ovome svijetu šta znači vjerovati i kolika je potreba čovjeka za vjerovanjem, gdje imate ljude koji su izgubili svoju vjeru i na taj način spustili se u najveće dubine srama i poniženja, doveli su sebe na stepen, možemo slobodno reći, stepen životinje. I to je ono što Allah subhanahu wa ta'ala opisuje u Kur'anu. Lahum kulubun la jefqahuna biha, wa lahum a'yunun la jufsiruna biha, wa lahum adhanun la jesma'una biha, ulaike kal an'am, bal hum adal, ulaike humul ghafilun. Kada Allah subhanahu wa ta'ala opisujući jednu kategoriju ljudi koja se spustila na stepen životinje, na stepen hajvana, oni imaju srca, ali njima ne razumiju. Oni imaju oči, ali njima ne vide. Oni imaju uši, ali njima ne čuju. Oni su kao stoka i još gori od toga. Oni su u velikom nemaru, u velikoj zaboravi od Allaha subhanahu wa ta'ala. Postavlja se pitanje šta znači vjerovanje, šta znači iman. U arapskom jeziku riječ iman je došla od infinitiva glagola amene, što znači vjerovati. Osnova ove riječi el iman, vjerovanje, u arapskom jeziku dolazi od riječi el amn, što znači sigurnost. Kao da se želi reći na ovakav jedan način, da onaj ko bude vjerovao u uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, da će imati sigurnost. Da će imati sigurnost i na ovome i na budućem svijetu. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, الَّذِينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا إِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ أُولَٰئِكَ لَهُمُ الْأَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. A oni koji budu vjerovali i ne budu svoje vjerovanje miješali sa nasiljem koje je prokomentarisano od strane Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam sa širkom, oni će imati sigurnost, i to su oni koji su na pravome putu. Oni će imati sigurnost i na ovome i na budućem svijetu.